Vukovar, poznat kao simbol Domovinskog rata, ali i grad heroja. Jedan od njih je i Brođanin Luka Andrijanić. Ovi 9. mjesec, to je smrt. Tu je 11. mrtvi dan, to je njegov rođen dan, sad je u nedlju godišnjica, kako je sahraniti. Već 25. Svo to vrijeme njegovi suborci nastoje čuvati sjećanje na njegova velika hrabra djela. 24.8. u 17:05 u napadu neprijateljske avijacije na Silos, gdje je bio punkt naše vojske, u stvari gdje su bili pripadnici zbora Narodne garde 4. bojne 3. brigade. Došli su nam avioni iz pravca Osijeka, napali su na taj naš položaj. Mi smo tada odreagirali na taj način da je Luka Andrijanić oborio te avione. Luka je uradio ono što nijedan od nas nije uradio. Napravio je ono što je rekao Josip i zbog toga ga ne smijemo i ne trebamo zaboraviti. Luka će se pamtiti. Luka je postao dio povijesti našeg Domovinskog rata. Napravio je prvi što do tad niko nije napravio. I zato mu njegovi roditelji, prijatelji i suborci svake godine na ovaj dan odaju posebnu počast. Tako su na njegovom grobu na Slavonsko-brodskom gradskom groblju položeni vijenci i upaljene svijeće. Zahvaljujem ljudima ovim iz Vukovara, da njih nije, niko to nikad ne znao, ni bi ga kad spomenuo. Meni ovo znači puno, kao da vidim svoga Luku među njima. Tokom to znači da kad neko obožava, da neko se sjeća njega i njegove dobrote što je napravio. A napravio je uistinu puno. Kako ističu njegovi suborci, iako tih i miran, Luka je bio iznimno hrabar i napravio je ono što niti jedan od njih nije. To sam već nekoliko puta rekao. Mislio sam da svojim godinama mogu utjecati na njega, da ga nečemu nauči. Međutim, Luka je sa tim svojim ponašanjem u stvari podosta toga naučio mene. Zato ga se, kao i ostale poginule branitelje koji su dali svoj doprinos stvaranju slobodne i neovisne Hrvatske države, nikada ne smije zaboraviti.